Pa jako neugodna situacija za SDP, dakle radi se o visoko pozicioniranom članu SDP-a, glavnom tajniku koliko mi je poznato iz medija, to će pitanje trebati se postaviti njima prvenstveno, ali svakako nije dobro. Nakon one afere sortirnica, sada i ovo sa glavnim tajnikom, ali to samo pokazuje koliko su nam potrebne promjene u hrvatskoj politici i da ove dvije stranke su zapravo odgovorne za sve ono loše što se događa u hrvatskom društvu. HDZ puno više jer je dulje vremena bio na vlasti, ali pokazuje se da je modus operandi sličan, dakle, i da imamo cijeli niz afera u zadnje vrijeme i protiv SDP-ovih dužnosnika. U SDP-u kažu da postoji nekakva politička pozadina u smislu tajminga nakon izbora u Varaždinu i posjeta premijera tamo, kao ima, što vi mislite postoji? Pa ja generalno ne vjerujem puno u ovakav DORH i USKOK i mislim da je on pod političkom kontrolom Andreja Plenkovića, ali da biste bili u sukobu sa ovom vladom morate biti apsolutno čisti. Dakle, ja sam uvjeren da oni jedva čekaju gdje će se netko od najvećih oporbenih kritičara spotaknuti o kamen, isto kao što su čekali da se Vanja Marušić negdje spotakne. Ali onda trebate, da biste ih prozivali, onda morate biti apsolutno čisti. Dakle, to je problem SDP-a. Moguće da je politički tajming takav da nakon što je SDP pomeo na izborima u Varaždinu, da sad imamo podizanje ove optužnice, ali oni su postavili tog čovjeka za glavnog tajnika. Dakle. Hvala. Jel ima? Možda oko Vanje Marušić još, evo dan poslije, jesmo li tu pametni oko te priče, još nemamo službeno obrazloženje, a vidimo sve više i odvjetnika i sudaca, zapravo govori nigdje o zakonu ne piše da ona treba obavijestiti glavnu državnu odvjetnicu i da se naknada šteta zaposlenika za službeni automobil traži samo u posebnim slučajevima obijesne vožnje i pijanog stanja. Pa dakle, nemamo obijesnu vožnju, nemamo, dakle, da je čovjek bio u alkoholiziranom stanju. Ništa se nije zataškavalo. Bilo je, dakle, policija je tražila za njega kaznu, na prekršajnom sudu je bilo, određena je kazna 4000 kuna, dakle, nije nekakav veliki to prekršaj. Ovdje se radi o čistom ostrvu, to je sad sasvim jasno. Zašto? Netko će reći zato jer Vanja Marušić nije obavještavala Zlatu Hrvoj Šipek, netko će reći da je možda planirala ići na neke veće zvjerke, mi to ne znamo, ali sigurno je da se čekalo da se ona posklizne, a ne trebamo zaboraviti onu famoznu konferenciju za medije gdje je Vanja Marušić rekla da je obavijestila Zlatu Hrvoj Šipek o predmetu Žalac, svi se sjećamo pogleda Zlate Hrvoj Šipek prema njoj. To joj nikad nije oprošteno i čekao se krivi korak. Evo. A razlog je, zanimljivo je sad slušati Mrčelu ili ove iz HDZ-a kad kažu ne smije se ovo komentirati politički, ne smije se ovo dovesti u političku arenu, sasvim je jasno da su razlozi odlaska Vanje Marušić politički, a to je da je Zlata Hrvoj Šipek štitila Plenkovićevu miljenicu Gabi, dva puta je lagala ovdje u Hrvatskom saboru na odboru za pravosuđe i na plenarnoj sjednici na moje pitanje, tvrdila je da nije bila upoznata s predmetom Žalac, kasnije se otkrilo da je taj predmet bio na stolu čim je preuzela funkciju, a u srpnju je održan sastanak u njenom uredu o tom predmetu i dakle Vanja Marušić sada odlazi, a to je posljedica, sve je posljedica ovog zataškavanja, dakle ovog slučaja Žalac. Jeste, pretjerali se. Ali isto tako, mi do dan danas nemamo razjašnjenu situaciju, zbrajaju li se povrede poslovnika ili ne. Dakle, meni je oduzeta riječ protuposlovnički u Hrvatskom saboru kada sam trebao raspravljati o aferama Andreja Plenkovića i o povjerenstvu za sprječavanje sukoba interesa. To mi je priznao predsjednik odbora za Ustav Dražen Bošnjaković. Taj odbor za Ustav se još uvijek nije sastao da donese odluku o tome. Dakle, ako će se zastupnicima oduzimati riječ bez ikakvog rezona, onda će scene biti još gore iz Hrvatskog sabora. Jer svi mi ovdje smo ljudi od krvi i mesa, ako se Željko Sačić cijeli dan
priprema za raspravu o zakonu o prekršajima i oduzme mu se riječ da ne može raspravljati. Zamislite da vi spremate nekakav prilog da se ubijete, spremate ga 24 sata i 5 minuta prije dnevnika vaša urednica kaže iz nekakvog bezveznog razloga taj prilog ne ide u dnevnik. Sigurno se ne biste dobro osjećali. Kako je to poruka javnosti? Oduzao sam mi riješ, pa ću ti malo tada obali čak u glavu. A dobro, ali dobro. To je tako izgledalo. Ja ne relativiziram, ja sam jasno rekao... Ja sam rekao jasno da to nije dobro i ja sam primirivao, ako ste gledali jučer situaciju u sabornici, ali ne može se događati da se zastupnicima oduzima riječ. Mi smo izabrani ovdje. Neprimjeren riječnik svakako, ali prvo treba riješiti situaciju kada se zastupnicima može oduzimati riječ. I isto tako, u obranu našeg parlamenta, pogledajte scene iz drugih parlamenata u svijetu. Dakle, možemo biti bolji, ali mi smo gori od drugih po tome da se zastupnicima oduzima riječ bez ikakvog rezona. Ko je to utvrdio? Da smo mi gori od drugih po oduzimanju. Pa utvrdilo, dakle, ako nama u poslovniku piše da se zbrajaju povrede poslovnika na pojedinoj točki, a ako vam predsjedavajući zbraja povrede poslovnika po svim točkama da bi vam oduzeo riječ, očito je da se krši poslovnik, a poslovnik ima snagu zakona, što znači da se krši zakon. U Hrvatskom saboru se protuzakonito vode sjednice i naravno da će to, ako netko krši zakon, dovesti do eskalacije nasilja. Ako imamo korumpirano pravosuđe, onda ćemo imati, dakle, nezadovoljstvo stanje u pravosuđu, onda ćemo imati eskalaciju u društvu, onda ćemo imati govor mržnje po društvenim mrežama i sve ostalo. Da, ali danas imamo djecu u saboru. Zar ta djeca stvarno trebaju gledati lepe scene? Ne trebaju, ali... Kako djeca ne bi gledala takve scene, onda moramo imati pravu državu i poslovničko i zakonito ponašanje u Hrvatskom saboru.